Dobar večer, vije ste s novinite na televiziji Car i Brod, dnes je ponedjeljnik 5. juni. Započnome s akcentite od njena kratko. Zrelosnicite od Car i Brodskata gimnazija v petak praznuvaha abiturijenski asibal. V policijskata stancija Car i Brod včera, po povode njena policijata, be organiziran den na otvoreni vrati. Po povod praznika Sveta Trojica, ekipi na radiotelevizija Car i Brod včera i dnes posetiha Lukavica i selo Petrlaš. Balkanski izigra naravno srešto Tanasku Rajić v Pirot. Promenljivo oblačno i nestabilnost, temperatura do 25 gradusa, što je vremeto utre v Car i Brod. Учениците од окончателниот клас на гимназијата Свети Свети Кирил и Методиј в петок отпразнуваха абитуриентскиот си бал. Преди бала, абитуриентите традиционно се расходиха из главната улица. Događaj koji svake godine Dimitrovgrađane izvuče na ulicu i za moment ih otrgne od svakodnevnice je tradicionalna šetnja maturanata. Tako je bilo i ove godine. Dimitrovgrađani su ponovo izašli u velikom broju kako bi ispoštovali još jednu generaciju. A oni, kao i svi mladi ljudi, prelepi, uglađeni i sa optimističnim osmehom i pogledom u budućnost, koja za njih tek počinje. Maturanti su svoje veče organizovali na motelu, uz muziku i bogat meni, ali i uz ljude koji su protekle 4 godine bili njihovi drugi roditelji, a to su njihovi profesori i rukovodstvo škole. Direktor Bratislav Stamenov rekao je da još jedna uspešna generacija kreće krupnim koracima u život. Još jedna generacija 2004-2005. Godište završava uspešno njihovo srednje obrazovanje, prestoji matursko veče, i nakon toga za neki dan kreću maturski ispiti na kojima im želim puno uspeha, da uspešno polože, da dobiju te svoje diplome koje će im otvoriti put za dalje školovanje i dalje obrazovanje. Puno uspeha u životu i u daljoj profesionalnoj orijentaciji. Puno uspeha u novom životnom razdoblju poželele su im i razredne starešine. Jedna od njih ove godine je i profesorka Jelena Ilić. Toliko sam uzbuđena sad kad ih vidim prelepi, porasli za 4 godine, a sećam se još onog prvog časa kada su još tad u stvari obećali da će biti stvarno dobri. I želim im da samo budu što bolji i bolji, a verujem u njih da hoće. Stvarno sam bila ponosna iz godine u godinu na njih jer su ih profesori sve više i više hvalili. Mnogo su ih retko kritikovali, što je čudno. Ali, eto, nekako sam baš ponosna na njih i uzbuđena i emotivna i samo im želim da istraju do kraja u svojim težnjama, snovima, da ne odustaju nikada i verujem da će uspjeti. Mateja Sotirov jedna je od onih koji ove godine završavaju srednjoškolsko obrazovanje. Bila je puna emocija i lepih uspomena. Po dobrim prijateljima i po razredno. A kakvi su planovi za buduće školovanje? Bugarska. Konkretno nešto? Pa logistika ili neka psihologija. Matursko veče je za mnoge jedan od najlepših događaja u životu. Ovi mladi ljudi imali su svoje veče, veče koje će pamtiti, a od sutra svako od njih kreće nekim svojim putem, putem kroz život koji je pred njima. Основното училиште Христо Ботев одбелязва 2 јуни като ден на училиштето. Тржествената програма по повод патронија празник на училиштето се проведе днес во голямата зала на културниот центар. Освен ученици и служители на училиштето, на меропријатието присуствуваха и голям број гости, сред които вториот секретар на Българското посолство в Белград Антон Миланов и председателят на Обштинскиот съвет на Цари Брод Зоран Джуров. Денят на училището се отбелязва на 2 юни от 2009 година насам, от когато училището носи името на българския поет и революционер Христо Ботев. За училищен празник с решение на тогавашното училищно настоятелство е избрана датата на смъртта му. По-подробно за тържеството гледайте в утрешните новини. Също така напомняме, че по решение на правителството на Сърбия, утре е последния учебен ден от тази учебна година за всички ученици от основните и средни училища в Сърбия. Четврти јуни, денят на Министерството на внатрешните работи и денят на полицијата беше одбелязан вчера с различни пројави в цяла Србија в памет
нарешаваща те роля на сръбската жандармерия в конфликтите с турците край Чукурчешма в Белград през 1862 година. Дани Крсна слава Министарства унутрашних послова Републике Србије као и Дан полиције обележени су јуче и у полицијској станици у Димитровграду. Организована је манифестација Дан отворених врата где су грађани могли да уђу неометано и упознају се са радом службеника полиције, али и ватрогасне бригаде која делују у оквиру полицијске станице. Наравно, најинтересантније је било најмлађима. Је ли тешко ово приго? Није. У ватрогасном автомобилу. Čime se bave vatrogas? Gasenje požara. Naučila sam da policija hapsi ljude, vatrogasci da gase požar, da spasavaju životinje, da spasavaju ljude. Ja sam posjetio policijsku stanicu u Dimitrovgradu, hapse ljude i to je to. Malim drugarima policijski službenici su predstavili deo opreme i sredstava koja koriste u svakodnevnom radu, kao i prostorije u kojima rade. Ovaj vid druženja samo je jedan od načina približavanja rada policije građanima, jer je prioritetan zadatak svakog policijskog službenika zaštita života građana i imovine. Dan otvorenih vrata policije bila je prilika za učenike da saznaju više o tome šta to policajci zapravo rade, kao i kakvu sve opremu i vozila poseduju. Organizovanje ovakvih aktivnosti prvenstveno za cilj ima upoznavanje dece sa zanimanjem policijskog službenika, kao i delom opreme i vozila koje su sastavni deo njihove svakodnevnice. Na 7. juni, srijada, opština Cari Brod organizira konferencija na tema turizmat като двигател на устойчивото развитие на селата. Целта на конференцијата е да популяризира иновативни и трансформиращи подходи за развитие на туризма в селските райони. На конференцијата лектори и представители на примери за добри практики од Србија и Босна и Херцеговина ще представят модели и начини по които туризмат може да се преврне в двигател на положителни промени в провинцијата и да допринесе за благосостојанието на общността. Ролята на туризма за съживяването на селата и развитието на селските райони е голяма от факта, че туризмат може да запази културата и традициите, да подкрепи разнообразието и да предостави възможности за опазване на биоразнообразието, до получаването на печалба и местния икономически напредък. Селото, като устойчива туристическа дестинация, трябва да бъде общност, посветена на всички аспекти на устойчивостта – екологични, социални и економически, сподели Јелена Джорджевич, член на Общинския изпълнителен съвет, в објавата си за конференцията. Конференцията е открита и безплатна за всички заинтересовани граждани. Вчера Сръбската православна църква и вярващите отбелязаха един от най-важните християнски празници – Света Троица, който също се нарича Духови и слизането на Светия Дух над апостолите. Той се празнува три дни, а църквите са украсени с зелени клонки и поръсени с трева. Brojni manastiri i crkve posvećeni su Svetoj Trojici, gde se toga dana prave sabori. U Dimitrovgradskom kraju ljudi se okupljaju pored hrama Sveta Trojica kraj Dimitrovgrada i u selima Lukavica, Petrlaž, Gulenovci i Skrvenica. Na prvi dan praznika ekipa radiotelevizije Carigrad posetila je svetkovinu u prigradskom naselju Lukavica. Svečanu liturgiju služio je dimitrovgradski sveštenik Dragan Lazić, kolačar i domaćin seoske slave. Ove godine bila je porodica Todorov. Služena je i tradicionalna molitva i prerezani slavski kolači. Ono što su svi prisutni primetili je činjenica da je na obeležavanju praznika bilo puno mladih ljudi, što daje nadu da će se tradicija u selu Lukavica nastaviti i narednih godina, kaže jedan od meštana Slavča Manojlov, koji je praznik iskoristio da krsti i svoje unuče. Prvo čestito krštenje. Merci da si živi zdrav. A čestita i slava Lukavačka. Hvala, hvala, pak da si živi zdrav mnogo godine. Ko se osjećaš danas kako Lukavčan? Pa ubovo, najubovo. Najubovo je na slavu. Može li pa ubovo to? Koliko razbra tvoja familija do godinu će su kolačere? Da, nije smo ja i mojta familija. Po treći put uzimamo kolača. Uzimamo ga kad beoše manečka decata na 3-4 godine jednata i drugata i sega pak posle 20 godine skoro. Ovo znači tova za tebe? Tova znači mnogo volen praznik. Domaćin si na slavutu. Kolačarstvo za narednu godinu, kako tradicija nalaže, preuzela je upravo porodica Manojlov. Praznik je meštanima i gostinima čestito i sveštenik Dragan Lasić. Mi ga zovemo Sveta Trojica, ali drugačije se zove Pedesetnica ili ti Duhovi.
nego nama to tri dana se slavi, onda iz narodnih običaja malo, malo i crkvenih pripisuje se Svetoj Trojici. Sveta Trojica to jesu Otac, Sin i Sveti Duh, u što mi i verujemo. A sam praznik duhova ili pedesetnica kako se naziva, ona je povezana za silazak Svetog Duha na apostole koji je bio u vidu plamenih jezika. Jesmo svi mi, čitav narod je pozvan da širi i da propoveda reč Božiju, ne samo sveštenici, vladike, patrijarci i tako, nego svi smo mi pozvani, svi smo mi apostoli Božji. I običan narod, vera, narod, svi smo mi pozvani. Tako da kada je bila pedesetnica, to je bilo 50 dana posle Vaskrsenja Hristovog, koji je obećavao, čitavom Svetom pismu vidimo da je obećavao ljudima, apostolima, da će im poslati nekog duha utešitelja. To je bio Duh Sveti i taj način kada ih je poslao, kada je sišao Duh Sveti na njih posle 50 dana, oni su počeli da, što bi rekli, da postanu poliglote, da pričaju više jezika i na taj način su bili rašireni po celom svetu da propovedaju, da misionare. Tako da to bio početak apostolskog perioda propovedanja posle Hrista, koji su nasledili Hristovu poruku, odnosno kroz njih je pričao taj Duh Sveti koga su oni primili, te plamene jezičke koje su primili. Tako da taj danas je posvećen dan tom događaju. A druženje na proplanku pored hrama u Lukavici nastavljeno je uz tradicionalno posluženje i uz muzikante iz novoobnovljene Smilovske bande Zbrđe. Днес, вторија ден од големија христијански празник Света Троица, екип на радиотелевизија Цари Врт посети црквата Света Троица в село Петрлаш, кадето по традиција се събраха вјарващи од този крај. Празник Свете Троице се прославља 50-тог дана након Христовог Васкрсења. Dragan Lazić, sveštenik Dimitrovgradske crkve, je na duhovski, odnosno trojički ponedeljak, liturgiju služio u selu Petrlaš u crkvi Svete Trojice. Ovo je praznik silaska Svetog Duha na apostole, gde su oni poslani od strane Gospoda bili da šire reč Božiju, da je propovedaju svim ljudima, jer kaže na kraju Evanđelja, idite naučite sve narode, krstići ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. I ovo se nazivaju duhovi još zato što je Duh Sveti sišao na apostole i omogućuje mi da mogu da komuniciraju sa drugim ljudima, odnosno da mogu da pričaju više jezika i na taj način su mogli u drugim krajevima zemlje da propovedu, da šire reč Božju. Tako da nam je to, da kažemo, osnovna suština, to je ispunjeno obećanje Hristovo koje je rekao doći će vama Duh utešitelj. I od tada posle Hristovog delovanja nama deluje Duh Sveti koji je treće lice Svete Trojice. Tako da to je vezano za ovaj sam praznik koji proslavimo. Posle lomljenja slavskih kolača u seoskoj crkvi, Nikola, najmlađi član Pavlovih, kolačarstvo i venac predao je rođenoj Petrlašanki Milovanki, koja je svoj rodni vek provela u Nišu, a penzionerske dane voli da provodi u svom rodnom mestu. Danas je drugi dan Trojice, Petrlaš svake godine slavi prvi, drugi dan, znači ovo je seoska slava, pa da poželimo ujedno i svima koji slave Svetu Trojicu. Evo danas smo se tu okupili malo da održimo tu liturgiju, svake godine održavamo jutarnju liturgiju Petrlašu. Ove godine smo bili kolačari, tako da smo predali familiji iz Niša. Ja sad dolazim ovako povremeno, a 17 godine sam sedela u penziju. Čuvala sam i ovce i koze i krave i sve. Tako da ja mnogo volim poljoprivredu i mnogo volim da radim. Ete to od malena, od 5 godina sam počela da radim i tako. Petrlašani vole da se za seosku slavu okupe u seoskoj crkvi i da se na veliki hrišćanski praznik pomole za zdravlje najbližih. Običaj je da meštanin koji preuzme kolačarstvo za slavu napravi janiju kao svoj prinos i molitvu Bogu, ističe sveštenik Lazić. Pošto više nema stočara kao pre što je bilo pa da prinesu jagnje ili nešto, nego oni prinose sada tu janiju, to je, koliko sam razumeo, kao neka čorba koja je spremana od jagnjećih mesa, da prinesu kolač, naravno, kolač, žito i vino, to prinose, jer se kolač sprema za zdravlje napredak porodice, žito se sprema za one pokojne koji su slavili pre nas i koji su nam predali slavu. Tako iz tih razloga to su oni prinosi koji mi prinosimo Bogu. Nije bitno da se odvrši služba da dođu na bogosluženje. Selo Petrlaš nalazi se 11 km severno od Dimitrovgrada i ima sve što jedno selo treba da ima. 8 obročnih krstova, obnovljenu crkvu i manastir, meštane koji vole da dolaze na ognjišta svojih predaka. Svi Petrlašani novim okupljenjima pominju svoj dugogodišnji problem, neasfaltirani put od Radenje do centra sela, što mnoge putnike namernike sprečava da svrate, a ljude poreklom odavde da se vrate u selo. През викенда Цари Брод бе домакин на 21-я международен фолклорен фестивал Нишавски хоровод, организиран од Културнија центар. Тази година во фестивала покрај домакините, културно-творческото дружество Цари Брод, учествуваха и фолклорни состави од Лесковац, Спирот, Бабушница, Софија, Кодечи и Костинброд.
Репортаж за фолклорния фестивал подготвяме за утре. Предпоследния кръг на първенството в зона Исток, футболистите на Балкански вчера в Пирот изиграха наравно един на един с домашните Танас Корайч. След 29 изиграни кръга, царибродските футболисти остават втори в класирането с 66 точки в актива, а следващия уикенд на спортен комплекс Парк ще посрещнат Ратамболевец, които заемат девето място с 30 точки в актива. Без разлика какъв ще е резултата на този матч, Балкански първенството ще завърши на второ място. Старши треньорът на Балкански Небойша Рангелов сподели, че отборът му на срещата в Пирот не е успял да реализира огромен брой голови положения, което резултира с реми след 13 поредни победи на царибродския отбор. Ми смо иначе боли отворили утакмицу и вече у првом озбилним нападу после тента шута Крумова Петро се одлично снашал у 16-терцу и главом постигао лев погодак. Убрзо после тога имали смо још једну одлишну прилику kada je Ćirić naleteo na jednu kratko odbijenu loptu od strane golmana domaćina, ali ipak nije uspeo da ubaci loptu u mrežu. Domaćin se trgao, počeo više da napada, stvorio nekoliko dobrih prilika i posle nekoliko promašaja i dobrih intervencija našeg golmana Ilića, ipak je stigao do izjednačujućeg pogotka, kako se kasnije ispostavilo i do konačnog rezultata utakmice 1-1. Ovaj deo igre su obeležio i povrede Petrova koji je uz dosta problema ipak završio utakmicu i obnovljene povrede Stefana Kirkova koji je morao da napusti igru ranije. Drugo poluvreme je bilo podjednako sadržajno kao i prvi deo utakmice sa dosta trčanja, stvorenih i promašenih prilika ispred oba gola. Domaći su možda čak i bili bliže tim drugom golu, ali nisu uspjeli u tome i to po najviše odličnom golmanu naše ekipe Iliću. Tako smo stigli do prvog remija ove polusezone i do prvih izgubljenih bodova. Naš put ka prvom mestu se izvanično završava kolo pre kraja sezone i ne preostaje nam ništa drugo no da čestitamo ekipi iz Kladova na osvojenoj tituli, a da se mi okrenemo posljednjoj utakmici koja nas očekuje narednog vikenda i da još jednom pobjedom spustimo zavesu na jedno više nego uspešno proleće. V novinite sledva da vidim kakvo što je vremeto sledvaštite dni. Утре времето ще е променливо облачно и нестабилно, с времени превалявания от дъжд и с гръмотевици, главно във втората половина от деня. Ще има условия и за гръмотевични бури с градушка, бурен вятър и обилни валежи. Вятърът ще е доумерен от посока юго-исток. Минималните температури ще се движат между 11 и 17, максималните от 21 до 25 градуса. В Цариброд утре времето ще е променливо облачно с доумерен югоисточен вятър. Минималната очаквана температура 13, максималната 25 градуса. И следващите дни времето ще е нестабилно с чести валежи и гръмотевици. На места се очакват гръмотевични бури с градушка и обилни валежи. Максималните температури ще са главно между 21 и 25 градуса. В края още веднъж акцентите от деня. Зрелостниците от Царибродската гимназия в петък празнуваха абитуриентския си бал. В полицейската станция Цариброд вчера по повод деня на полицията бе организиран ден на отворени врати. По повод празника Света Троица, екипи на радиотелевизия Цариброд вчера и днес посетиха Лукавица и село Петърлаш. Балкански изигра наравно срещу Танас Корайч в Пирот. Променливо облачно и нестабилно с температура до 25 градуса ще е времето утре в Цариброд. Такива бяха новините на телевизия Цариброд за понеделник 5 юни. Хубава вечер ви желая!